Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo, ovu emisiju smo odlučili posvetiti svim hrvatskim braniteljima koji su poginuli braneći ovu našu prelijepu hrvatsku domovinu, tim više što je vrijeme ovog u kojem se nalazimo, vrijeme adventa, vrijeme kada je 91. godine doista puno hrvatskih branitelja izginule. Evo, spomenut ćemo samo, ne samo branitelja nego i civila, spomenut ćemo samo neke od događaja. Sjećamo se 43 masakriranih mještana Voćina. Sjećamo se što se dogodilo Crnog petka u Dubrovniku. Živote je izgubilo 19 civila i 4 branitelja. Sjetimo se Osijeka u Rosinjači, dakle šumi Rosinjača. Živote za domovinu položilo je 16 branitelja iz Osijeka. A tog kobnog 5. prosinca sveukupno je obrani Osijeka na njegovim prilazima poginulo 26 pripadnika 106. Osječke brigade Hrvatske vojske, a sveukupno, dakle na osječkom području, više od 50 branitelja je poginulo toga dana. Mi se sjećamo i tih dana da su počele akcije oslobođenja, dakle krajem studenog, kojima smo se posebno veselili jer je konačno došlo vrijeme da se Hrvatska oslobađa. Međutim, akcije su neke poslije zaustavljene, ali o tome i o još puno toga razgovarat ćemo sa moja dva gosta i vaša dva gosta. To je bojnik Vladimir Leskovar, predsjednik kluba Varaždinskih branitelja. Srdačan pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav vašim gledateljima. I satnik Goran Hrašćanec, tajnik kluba Varaždinskih branitelja. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledateljima. Prije nego što krene, moram zapravo spomenuti, stalno se volim pohvaliti kako sam zapravo bila ratna izvjestiteljica, ali doista gdje su bili Varaždinci, tu je bio moral, tu je bila hrabrost, tu je s velikim ponosom se sjećam primjerice Nuštra, sjećam se Irokeza koji su tamo bili. To su doista dečki koji, kao ostalo mi vi, da su htjeli, lijepo su mogli ostati kod kuće, nitko ih nije tjerao da idu u rat, ali evo, imali su potrebu biti, imali su i osjetili dužnost da treba braniti svoju hrvatsku domovinu. I često spominjem jednog Riječanina, Tonija, koji je rekao, pa ne mogu čekati u Rijeci i braniti u Rijeci Hrvatsku. Hrvatska se brani tamo gdje je bojišnica. Tako da se ja i vama i svim hrvatskim braniteljima zapravo zahvaljujem što su prepoznali trenutak i što su zapravo sudjelovali u nečem što je bilo veličanstveno, a to je stvaranje Hrvatske države. I zapravo mi smo svi skupa svim hrvatskim braniteljima, svim poginulim hrvatskim braniteljima beskonačno zahvalni zato što danas imamo ovu prelijepu hrvatsku domovinu. Ne savršenu, ali radimo na njoj. Biće baš onakva u kakvoj ste vi sanjali. A kakva je ona zapravo bila u vašim mislima i snovima, to znam, to ću vas isto tijekom emisije zamoli da nam ispričate. Jer često si netko daje za pravo reći kakvu su Hrvatsku sanjali branitelji koji su poginuli. Pa imamo vas, njihove suborce koji ste razmjenjivali svoje misli i želje, pa nije problem to doznati. Evo, dakle, podsjećamo da su tada pokrenute akcije, primjerice akcija Papuk 91. od 28. studenog 91. do 26. prosinca, oslobođeno 1230 četvornih kilometara prostora Papuka. Evo, bila sam među onim novinarima koja sam obilazila taj prostor i doista je, kažem, koliko god je bilo važno jer je Hrvatska, jedan dio Hrvatske oslobođen, ali doista su ta sela, tužno su zapravo izgledala, prazno, tužno, bez ljudi. 17. prosinca 91. oslobođen je veliki tada četnički štab Novo Zvečevo. Mi se jako dobro sjećamo šta je značila riječ Zvečevo na Papuku, s kojeg su upravljane akcije protiv Hrvatske vojske i ulaskom hrvatskih branitelja u selo Buće. I sad kad se sjetim tog sela četničkog uporišta, kako smo mi to zvali, nije jednostavno. I to 26. prosinca 91. završena je pobjednička vojno-redarstvena akcija Hrvatske vojske Papuk 91. Ali između ostalih akcija bila je akcija u kojoj ste vi sudjelovali, akcija Alfa. Vladimire, hoću vas zamoliti, vi slobodno se nadopunjujete. Malo prije ste spomenuli operaciju, odnosno akciju Papuk 91. Prije toga je bila i akcija Otkos 91. Znači, taj dio akcije koji je pokrenut od Virovitice, gdje su četnici upravo imali namjeru da presjeći Hrvatsku na dva dijela. Upravo na tom dijelu, znači između Save i Drave dole. Međutim, evo, 1991. tamo negdje u 10. mjesecu već je krenula akcija, najprije borbe za vojarne, borbe za oružje, da bi se uopće mogli naoružati, da bi mogli pokrenuti. Sve to krenulo iz Varaždina,
predaje 32. korpusa u Varaždinu. Pa onda kasnije Bjelovar, Koprivnica, svi gradovi su polako odrađivali svoje i sve više je Hrvatska vojska i jačala. Da bi se to sve skupa moglo odvijati, znači, konačno je i onda mogli smo i planirati akcije. Znam da je tu bilo angažirano dosta zborno područje, odnosno operativna zona Bjelovar i operativna zona Osijek, da bi se ovoga pokrenula akcija Otkos, pa Papuk 91, Orkan 91, to su bile sve oslobađajuće akcije na tom području. I u te tri praktično operacije su ovoga oslobođeno je 2000 i, da ne zaboravim, ali mislim da je 2600 kvadratnih kilometara. Sad moram vidjeti to točno. Gorane, kakvo je ozračje bilo? Ja se sjećam tog doba, 11. i 12. Dakle, u zraku se već osjećalo to da će Hrvatska biti priznata. Zapravo smo svi čekali i Božić da to bude jedan zapravo božićni poklon, pa nekako dan po dan samo smo svi iščekivali. Pa da, evo, koliko god su bili teški taj 11. i 12. mjesec, da ne zaboravimo tu i Vukovar, lijepo ste spomenuli u uvodu i sve ove teške situacije. Spomenuli ste Rosinjaču u kojoj kao zapovjednik akcije sudjelovao kasnije zapovjednik 104. brigade iz koje smo mi potekli, upravo Mladen Nikolčević Padobranac, danas brigadni general. Ozračje je bilo, koliko god je bilo teško, toliko smo se radovali, jer stvarno se u zraku osjećalo da će Hrvatska biti priznata. Ne? I bilo ko, i od ratnih izvjestitelja koji je dolazio ovoga, kod nas na terene, svi su nas pitali kad očekujemo napokon to priznanje, kad će se to dogoditi. Svi smo znali da je to blizu i to nam je davalo, koliko god teško bilo, to nam je davalo i snagu i moć da djelujemo dalje. Vladimire, malo o akciji Alfa. Evo, akcija Alfa. Koliko ste znali o njoj, je li vas zatekla? Mi smo kao pripadnici 104. brigade bili raspoređeni na području Pakraca i Lipika. Znači, od krajem 10. mjeseca 1991. godine, nakon ovih svih akcija, dakle, osvajanja vojarni, dobili smo raspored ratni da se pokrene kao brigada i da zauzme područje oko Pakraca i Lipika. I tu smo krenuli, znači, ova akcija je išla od strane Virovitice, a ovaj dio je krenuo tu prema zapadnoj Slavoniji i oslobađanje Pakraca. Sama završna akcija Alfa 91, znači, je krenula 24. već ovoga, nakon oslobođenja sela Dereze, pa onda na sam Božić uspjeli smo ući u selo Kusonje. 26. na Štefanje krenuli smo u Pakračke vinograde, to je brdo iznad Pakraca i Kalvarija, odakle su četnici non stop razarali grad Pakrac direktno i okolna sela. Do mjesta Ševovice uspjeli smo doći 27. i držali te položaje do 28.12. Međutim, tu je došlo onda do nekih nekoordinacije, možda i neke stvari koje se nisu trebale baš i desiti. Operacija je zaustavljena, u stvari morali smo se izvući zbog toga jer više nismo mogli niti izdržati na tim položajima. Vremenski uvjeti su bili jako loši, niske temperature, hladno je bilo. Zima, da. Vojska, jednostavno, vi kad ste na terenu ne smijete zapaliti nigdje peć jedno da bi se ugrijali jer automatski vidite, otkrivate svoje položaje. Tako da znate onda kakvim uvjetima se ratovalo. Ostajali smo i bez municije, teško je bilo dostupno opet dostaviti oružje do prve linije. Tako da smo jednostavno morali mi se povući na jednom dijelu. Nažalost, tu nam je i poginuo zapovjednik brigade. Čovjek koji je vodio vojsku nama na Ivanečku bojnu, jednosatnije Ivanečke bojne, treba zaštiti nama lijevi bok, jer neke postrojbe nisu odradile svoju zadaću u selo Kraguj. I tako da su upravo četnici krenuli iz tog sela Kraguj sa tenkovima, pješadijom i nama probili taj lijevi bok. Normalno prije toga su imali topničku pripremu dan i noć, je to trajalo. I na kraju smo se morali mi izvući. Onda znate kako je bilo i raspoloženje. Moral vojnika je pao, normalno samom vješću da je poginuo zapovjednik brigade. Kad vam pogine zapovjednik desetine, zapovjednik voda je teško, zapovjednik satnije bojna, da ne govorimo o brigadi. Evo, tako da je to jako, jako teško palo svima nama.
A velim, na sam Božić bilo nam je, kad su drugi rekli da neće oni ratovati, da ipak to su blagdani naši najljepši, mi smo morali odraditi, odrađivati te stvari. Da, se sjećam da smo se isto nekako nadali da će barem koliko toliki mir biti negdje oko božićnih blagdana, ali ne, ništa, išlo se dalje. Ne, išlo se dalje i mi smo da pače, pazite, jer upravo nakon tih, prije ste spomenuli Buće, znam da je 127. brigada, 123. brigada i još neke brigade su uspjele u akciji Papuk očistiti te. Ta mjesta, znači i Buće je bilo, na kraju krajeva oni su držali tamo i imali su i logor gdje su držali zatočene Hrvate. Imali su i ogromno skladište municije dole i to su prilikom svoje bježanje digli u zrak. Znači, te sve akcije su bile upravo tu, znači oni su bježali u tom trenutku da je odrađeno to sve do kraja prema planu kako je bilo zaplanirano. Akcije Bljesak ne bi bilo potrebno izvoditi jer 1991. praktično mi bi bili izbili na Savu. Međutim, onda je došlo malo, evo, prije sam ispričao o tome zastoju, malo se stalo, neke postrojbe se nisu pokrenule i jednostavno došlo je do potpisivanja sporazuma 3.1.1992. godine kad je općenito stalo to. I kad su zapravo i Srbi shvatili da ne mogu dalje više na puno fronti. Oni su znali da se otvara i fronta u Bosni, počeo rat, već polako se pripremao rat u Bosni. I oni nisu mogli držati toliko područja i njima je odgovaralo upravo to, potpisivanje. I oni su pristali na primirje. Bitno je znati u cijeloj toj priči da nama, da mi tada na terenu nismo bili svjesni situacije, mi uopće nismo znali da će se potpisati Sarajevsko primirje. I nama nikako nije bilo jasno zašto se sad kad imamo pobjedu na terenu, zašto se stalo sa kompletnom akcijom. Evo, tek naknadno ove godine je bio okrugli stol u Kukavici kod Bjelovara o zapadnoslavonskom ratištu. Tek sad naknadno smo saznali i od generala Tusa i od svih ostalih sudionika zašto se u stvari stalo sa akcijama. To je bilo upravo potpisivanje Sarajevskog primirja. Vladimire, puno je poginulih tada bilo. Da. Gledajte, u samoj akciji Alfa 91 poginulo je 36 pripadnika postrojbi. Znači, to je bilo u tih par dana. Bilo je preko 160 ljudi ranjavano. I strašno je bilo to. Velim, evo, samo te brojke govore o tome. Kad se prisjetim, recimo, 104. brigada je konkretno imala 6 poginulih. Naša brigada i tijela upravo zapovjednika Stokača i Smiljana i Brvljanića ostali su na području koje su četnici preuzeli pod svojim kontrolom su držali. Njihova tijela smo tek dobili u razmjeni mrtvih prvi put 7.1.1992. a tijelo samog zapovjednika su nam predali 12.1.1992. opet na razmjeni mrtvih. Ko su bili ti koji su obavješćivali obitelji što se dogodilo? To je nešto što je vjerojatno najteže od svega. Jako teška situacija. Ja sam između ostaloga bio taj, ja sam imao osobnu tragediju tu. Jer moj bratić je poginuo 1.12. Ja sam bio taj koji sam morao obavijestiti faktički svoju obitelj, da je član naše obitelji. Tada još bio u tom trenutku je bio ranjen, umro je 2 dana kasnije. Teško smo proživljavali ta 2 dana iščekujući. Svi smo se nadali da će preživjeti, međutim, Damir je umro 1.12. Znači, to su jako teške situacije. U 3 sata ujutro probuditi svoga strica, faktički izvijestiti ga o tome da mu je sin stradao na ratištu, jako teško. Ja ću vam reći samo, evo, prilika jedna još kad bi se vratili na početak 12. mjeseca, kad su naši dečki upali u zasjedu, četnici su im pripremili zasjedu upravo kod mjesta Dereze. I kad vi vidite, dvojicu su ubili, 6 je bilo ranjeno, ljudi Crnčec, Josip i Kurtek Ivan. Nažalost, evo, Crnčec je ostavio 2 djece, 2 sina. Evo, vidite, meni je teško i sad govoriti o tome. Teško je to ispričati uopće. Ja sam ga osobno poznao, zajedno smo rasli.
I kako sad to nekome priopćiti i reći šta se desilo? Sigurno da je najteže bilo nama još na terenu. Mi nismo u prvim trenucima bili ni svjesni šta se desilo. Ja sam tek kad je sve stalo, kad sam se vratio natrag u bazu, išao sam pogledati opet tijela, da li je to stvarno su ti ljudi. I onda, mislim, onda mora čovjek puknuti, jednostavno popustiti sve. I plakao sam ko malo dijete, ono se sjećam. Nisam mogao nikome niti reći riječi. Jedna stvar koja je možda vas iz Varaždina činila drugčijem, to je primjerice da su na svu sreću vaše obitelji ipak koliko toliko zapravo bile na sigurnom, nisu bile na ratnom području, pa je to biti jedan faktor koji vam je koliko toliko zapravo pomagao, za razliku primjerice od branitelja, od onih koji su prošli pakao Vukovara, neki nisu ni znali gdje im je obitelj smještena, ali zapravo je to faktor koji ovdje često hrvatski branitelji to govore, zapravo koči, ako je sve u redu s obiteljima, zapravo se onda skroz možeš posvetiti. Koliko je to bilo olakšavajuća okolnost, toliko je možda bilo i teže, jer je 104. brigada je bila pričuvna brigada. Za razliku i uz dužno poštovanje gardijskim brigadama, gdje su ljudi bili profesionalci, gdje su i njihove obitelji na neki način bile spremne na to da su se oni odlučili na to, mi smo ljude faktički skidali sa traktora, sa njihovih poljoprivrednih zemljišta, oblačili u odore i slali. Ali su sa srcem išli svejedno. Išli su sa srcem, jasno. Išli su svi sa srcem. Ali upravo problem je bio u tome što to bila jedna, kako bih nazvao, general Mikolčić je jednom prilikom rekao, to je šarolika družina. Ali kao što vi kažete, išli su svi sa srcem. Da, vidite, to su osnovne stvari. Na zapadnoslavenskom ratištu praktično u akciji, u svim ovim operacijama praktično sudjelovale su pričuvne brigade. I manje više svi smo imali isti sastav. Na svu sreću pa su ljudi prošli one obuku u JNA, pa evo, bar su znali napuniti pušku ako niš drugo. A ipak je trebalo ratovati. Nisu svi bili niti specijalci, niti, ne znam, pripadnici gardijske brigade, gardisti, neki koji bi bili prošli i pripremali se za taj rat. Fakat su ljudi bili uzimani i na radnom mjestu i svugdje da bi krenuli upravo u obranu Hrvatske. Znači, niko se više nije pitao. Bilo je pojedinaca, to je činjenica, koji nam se i danas smiju. Zbog toga jer smo odlazili u rat, pa evo, prije ste spomenuli kako bi trebala izgledati naša Hrvatska, zbog čega smo odlazili. Mi smo u ono vrijeme odlazili upravo u rat da bi zaštitili naše domove, naše obitelji i da bi stvorili neku novu državu u kojoj bi ljudi normalno živjeli. Tu svi nismo dali baš isti doprinos. Pojedinci su došli, ja znam osobno, pojedinci su dolazili, prijavili se, međutim nisu se pojavljivali sljedećeg dana i odlazili s nama na ratište. Ti se sad smiju. Nažalost, zbog nekakvih grešaka koje su se dešavale u, ja to nazivam, birokraciji, koji nisu vodili baš evidencije potpune, upravo dolaze do toga. Sad imamo mi toliki broj branitelja, a u stvari pitanje je koliko nas je u stvari branilo u Hrvatskoj 1991. godine. Kasnije je druga priča bila, kasnije se hrvatska vojska naoružala, znali smo točno sve, imali smo i obuku, imali smo vremena za obučavanje ljudi, a ipak od 1991. godine je trebalo stati tu i biti ispred cijevi četnika. Da, 1991. je bila najteža, mada smo mi imali vatreno krštenje u Varaždinu. Varaždin je grad koji, ja mislim, među prvima osjetio strahote rata, ne računajući Vukovar i istočno Slavoniju, samim tim što je u Varaždinu bilo sjedište 32. korpusa koji je bio jedan od jačih korpusa na prostoru bivše Jugoslavije i oslobađanjem Varaždina, gdje smo stvarno osjetili njihovu snagu i moć, to je isto dalo moral ljudima i pripadnicima 104. brigade kad smo krenuli na Pakračko područje. I općenito Varaždinci, kad pogledate, sam početak Domovinskog rata je počeo upravo Pakracu. Još u trećem mjesecu 1991. godine i tamo su bili Varaždinci. Varaždinski specijalci su otišli dole kad su četnici napali i zauzeli policijsku postaju. Ipak su uz normalno i ostale
dečke iz Bjelovara i Zagreba, specijalce, uspjeli su ovoga opet vratiti našu policijsku postoju i uspostaviti nekakav red. Ali već se onda umješala JNA, znamo vrlo dobro svi da su došli i tenkovi u Pakrac, bilo je svega dole. Ne? Tako da, evo, vidite, možda neka poveznica i sa Pakracem, između Varaždina i Pakraca, mi smo i danas, mi praktično dva po tri smo godišnje dole, mi smo dole i napravili spomen obilježja za naše poginule na tim mjestima gdje su ginuli. Još 2006. godine smo se primili tog posla jer ne smijemo zaboraviti njih, oni su dali najviše od stvari. Ajmo se malo podsjetiti zašto je zapravo to područje bilo važno, Pakrac, Lipik. Sjetimo se primjerice mi koji smo išli iz Osijeka satima i satima se moralo putovati do Zagreba. Pa vrlo dobro znamo za plan odsjecanja Republike na dva dijela. Znači Velika Srbija, Virovitica, Karlovac, Karlobag, to je trebalo biti presječena Hrvatska i upravo taj dio iz Banjoličkog korpusa je dobio zadaću da presječe ovaj dio između Save i Drave, o čemu sam pričao prije. I oni su krenuli i JNA i teritorijalna obrana Bosne i Hercegovine. Ja ne znam zbog čega to nije proglašeno, isto oni su bili u to vrijeme isto agresori praktično. Oni su krenuli iz Bosne, znači iz Banja Luke, Prijedora, ne znam, iz svih onih krajeva na naše područje da bi tu presjekli Hrvatsku. Međutim, nije mu uspjelo, na kraju krajeva vidjeti, to se i dokazalo. Jer kad ti ideš negdje napadati, daleko je teže napadati nego braniti se. Ipak smo se mi uspjeli obraniti i potisnuli to natrag, vratili ih u Bosnu, a onda su tek oni doživjeli u Bosni. Upravo sa tim napadačima, svojim kolegama koji su napadali Hrvatsku zajedno, kasnije su oni to doživjeli u Bosni svoje, pa vidjeli ste i sami, znamo vrlo dobro šta se dešavalo oko Prijedora i onih krajeva. Da, često se u biti nameće pitanje. Ja se sjećam te 91. da smo često razmišljali i promišljali o tome je li zapravo trebalo biti rat. Ali ovako, kako vrijeme, je li moglo zapravo bez njega? Ali kako vrijeme prolazi, makar doista što bi bilo da je bilo, nikad na taj način ne treba promišljati. Ali evo, kako vrijeme prolazi, čini mi se da se sve dogodilo baš onako kako se moralo dogoditi. Nije moglo drugčije nego tako kako je. I zapravo je besmisleno promišljati neku drugu opciju. Mi slušamo te komentare i po portalima ljudi komentiraju nije trebalo biti rata, zvadili su nas političari. Mislim da je rat bio neminovan, da su Srbi čvrsto odlučili. Još ni dan danas oni nisu odustali od te ideje. Mi koji smo prošli rat smo toga svjesni. Međutim, mislim da u hrvatskom narodu treba prosvjetljenje i da napokon shvate da je tog rata trebalo biti jer su ga upravo izazvali Srbi. Oni od toga nisu odustali nikada. Pa gledajte, sjećate se i onih svih pokušaja da bi to bila neka konfederacija, ovakva, onakva država. I da to nisu pristajali, oni su imali zacrtani svoj cilj, Velike Srbije, i priča je bila jednostavna za njih. Na kraju kraju svi su imali prilike vidjeti u ovom serijalu ovoga Rat prije rata. Točno što se dešavalo, pa govore sami sudionici toga svega i ti svi zbivanja od Srba do Hrvata, Makedonaca, Bosanaca koji su bili u vrhu vlasti, znači u onom predsjedništvu SFRJ-a bivšem. Ne? I prema tome vidite da je fakat drukčije, nije moglo se to. Nažalost, desila se jedna strašna stvar za Hrvatsku. Oni su smišljeno razoružali Hrvatsku, to svi znamo isto. I to je bilo već jedna od prvih pljački velike, ako gledamo gdje je Hrvatska opustošena. Jer to svo oružje koje se uzelo, to je oružje bilo Republike Hrvatske. To su kupovali građani Republike Hrvatske, izdvajali svoj novac da bi se mogli čime i obraniti. Ne? Međutim, znalo se točno da je to su trebalo biti kao pod njima paralelne vojske. I to vrhu jugoslavenske vojske, odnosno Srbima samim, nije odgovaralo. Zbog čega, recimo, se nije razoružala teritorijalna obrana Slovenije ili Bosne i Hercegovine, nego samo Hrvati su razoružali. Ja sam bio osobno sudionik toga svega jer sam radio u štabu teritorijalne obrane i znam točno kako je to teklo. I znate da mi više nismo mogli uzeti jedan metak iz skladišta JNA, bez odobrenja Saveznog sekretarijata za narodnu obranu u Beogradu. Evo, kakav apsurd. A da ne govorimo sad o gospodarstvu, gdje su isto praktično 89. i 90. je počela pljačka gospodarstva, znači gdje se izvlačio novac i sve živo
kad je išlo još u vrijeme inflacije i onoga svega. Pa evo, i razgovarajući s našim prijateljima, domaćim braniteljima Pakraca, od 87. godine su već se naoružavala sela oko Pakraca i sve vojne vježbe u ono vrijeme koje je JNA provodila su upravo proigravale tu situaciju vezano za Pakrac. Da, zanimljivo je to kako svi ti koji su kočili, pa čak iz hrvatskih redova, kočili i sprječavali naoružanje Hrvatske, dakle hrvatskih branitelja, ali tu bi doista bilo puno manje žrtava da smo se naoružali na vrijeme, kako nitko nikada nije odgovarao, kao što evo u posljednjih par mjeseci je konačno pokrenuta ta priča, ta činjenica na kojoj se stalno podsjeća da zapravo se ne procesuiraju ratni zločinci koji se zapravo šetaju okolo. Evo, ovih dana čitamo za primjerice oni koji su činili zločine u Voćinu, da jedan od njih uredno se šeta i živi u Baranje. Da. Dakle, što se čeka? Gledajte, meni je bilo nepojmljivo recimo u završnoj akciji operacije Bljesak 95. godine. Znamo vrlo dobro, vođa pobunjenja Srba, Veljko Đakula, gospodin lepo se sad šeta isto u Pakracu, mi srećemo, lepo na kavici sjedi, a znate da je među prvima ušao i u Hrvatski sabor od pobunjenja Srba. Ne? A ipak je bio prvi čovjek koji je znao masu stvari što su se dešavale, vođa pobune na onom području. I vidite, i on, do danas se ne zna sudbina recimo doktora Šretera u Pakracu. Nažalost, a ti ljudi su tu, oni znaju. I zbog čega to ne govore? Gdje je ta naša vlast i zbog čega oni ne pritisnu njih na neki način da bi morali reći, pa bar da ljudi mogu sahraniti te posmrtne ostatke tih ljudi? Možda smo mi problem jer nismo dovoljno uporni. Pa mi smo problem. Evo, spomenut ću jednu situaciju. 104. je u Bljesku se djelovala na potezu Mlaka i Jablanac. To su sve sela oko Jasenovca. I mi do sada uopće nismo obilježavali te naše uspjehe. Upravo iz razloga su svi razmišljali, pa nećemo sad srpsko stanovništvo tamo uznemiravati. A s druge strane, ministar obrane Srbije je prošle godine bio upravo u Mlaki i tamo održao govor opet o velikoj Srbiji. I, znači, s druge strane, ja mislim da smo krivci mi koji upravo njima dozvoljavamo da se ističu na taj način. Ne? Ili primjerice naše pobjedonosne akcije Bljesak i Oluja, koje se uredno obilježavaju i traži od nas da ih zapravo ne obilježavamo, jer mi smo tada oslobodili našu Hrvatsku konačno. Hrvatsku, tako je, da. Konačno su stali na svoju grudu, da tako kažemo, i vidite da je to i dokazano. Gdje je bila vojnička čizma prošla, tu je mir. Tu nemate nikakvih sukoba, nema ničega. A dole, sjećate se vrlo dobro i ćirilice u Vukovaru i onim područjima, još uvijek traje. Da, nepotrebno uvijek potenciranje, da, postavljanja. Doista nepotrebno. Da. Politiziranje. Politiziranje čisto, da. Međutim, evo, takvu vlast imamo. Oni nek rade svoje. Mi smo odradili svoje. Mi smo branili i obranili Hrvatsku. A sad je trebalo biti red da političarima daju grade i izgrade kako smo mi zaplanirali i zacrtali, da bude svima dobro, da bude svima lijepo. Što mislite, bili se možda hrvatski branitelji trebali malo više baviti politikom? Jer ako se branitelji ne bave politikom, politika se bavi njima. To je logično. Pa mislim da bi se trebali uključiti. Problem je u tome što trenutno u Hrvatskoj sa braniteljima je situacija da su sve stranke manje više su uvele, to je već sad i funkcija, koordinator za branitelje. Znači, sve stranke žele na neki način privući branitelje na svoju stranku, uvode tu funkciju koordinatora za branitelje i na taj način razjedinjuju branitelje. To je najveći problem trenutno. Pa ja bih rekao više da im trebaju upravo prilikom izbora. Ako ti imaš više branitelja u sebe, onda znači da upravo iz tog razloga su i to i... Ali gledajte, ja još uvijek razmišljam drugčije i mi kad smo, evo, prošle godine bili smo najmlađa braniteljska udruga koju smo formirali na području Varaždina, znači, ali u godinu dana, mi imamo danas 210 članova svojih, ali djelujemo kao apolitični, ne želimo se miješati ni u bilo koju politiku. Naši članovi mogu biti pripadnici bilo koje stranke, ali nema politike kod nas na sastancima, niko ne zastupa nečije interese ili ne znam bilo što. Ali sve ovo što se tiče branitelja, pogotovo naših poginulih i ranjenih ljudi, mi odrađujemo.
Dakle, odlazimo i obilježavamo godišnjice njihove pogibije. Za naše pripadnike, odnosno članove kluba, evo sad smo riješili samo u tih godinu dana 125 pripadnika je prošlo preventivne sistematske liječničke preglede. Dakle, radimo o tome, djelujemo i humanitarno i neke stvari. Pomagali smo ljudima, isto na neke načine financijski sami prikupljali sredstva da bi im pomogli. Ja, upravo prošle godine mi obilježavamo 28.12. Svake godine obilježavamo akciju Alfa. Upravo prošle godine smo djeci preko Pakre i Pakraca podijelili darove. Za Božić smo bili smo dole i... Vodili smo Djeda Mraza iz Varaždina, našeg notara Krunoslava Čolu, koji je fakat pravi Djeda Mraz. I doveli smo ga točno prema dogovore jedan sat u Pakrac, ispred robne kuće, dole u KTC-u. Tamo je bilo već se čekali darovi, znači u vrijednosti od 50 kuna za djecu preko Pakre. Da, važno je sjetiti se. Pa da, ali to je bila jedna simbolika, vidite, upravo zbog toga, jer 1991. su Varaždinci došli opet pomoći pred Božić Pakračanima, pa je sad bila prigoda, evo idemo malo pomoći i djeci. Ove godine vodimo jedno kulturno-umjetničko društvo s nama, 28.12. jer onda idemo dole upravo povodom obilježavanja akcije Alfa, kad su nam naši dečki šesti poginulo dole, prije sam govorio o tome. Tako da svake godine zajedno sa dečkima iz Pakraca obilježavamo. Oni 29. opet imaju svoje goste iz Bjelovara, Virovitice. Ali 28. je naš dan, znači kad mi dolazimo dole. Neki i to čak gledaju na to, malo da tako kažem posprano, kao šta imate vi obilježavati, sad to kao nije uspjela akcija. Akcija je uspjela, mi smo oslobodili dosta sela, dosta područja u ono vrijeme i četnike smo malo ipak maknuli s tog područja i više nije bilo toliko tih djelovanja, nije bilo toliko ubijanja. Nažalost, naši dečki su platili to životom i normalno da mi idemo zbog toga radi njih. I sjetiti se poginulih. Da se sjetimo, da im odamo počast i da normalno, to je naša normalna stvar. Mi moramo to odrađivati, to su naše zadaće. A recite mi, kad dolazite u sela koja su nekada bila bojišnice, kako vam se čini? Jesu li ta sela pusta? Obnavljaju li se? Kako vam se život u tim selima čini? Evo, sad smo bili u subotu dole, u Pakracu opet, upravo radi nekih svojih potreba. Išli smo malo obići to područje. I vi vidite, evo, recimo konkretno, stali smo tamo u razgovoru sa domaćim ljudima. Njih je 12 u selu Omanovac. Prije to selo brojilo 250 ljudi. Sada imaju oni 12 osoba koje žive, znate, na tom raštrkanom dijelu. Normalno da su kuće Srba obnovljene, a Hrvati, koliko znam, dobili su osnovu, ono, ako je nešto bilo oštećeno, to ti je neka sitnica, to se popravi i živi dalje tu. Za razliku od Srba koji se nisu vratili, pa imate masu sad natpisa na tim obnovljenim kućama gdje se prodaje. I to se prodaje sad za bagatelu, sigurno se nikad niko više neće vratiti tu, ali je Republika Hrvatska izdvojila sredstvo da bi obnovila te kuće njima i da bi se oni imali gdje vratiti, ne? Ali zna se ako je neko napravio nekakav zločin da mora biti najprije procesuiran, pa onda normalno početi živjeti tu. Ima li mladosti? Gdje su djeca? Pa nema, gledajte, upravo kao što ste vi rekli, sramežljivo se to na neki način. Sve skupaj bi obilježavao. Srećem, prošle godine kad smo bili u Lipiku, izgrađen je spomenik hrvatskim braniteljima. Kad smo izašli van iz autobusa, bilo je jako malo ljudi. Jako malo ljudi je došlo. Točno se vidjelo iz srpskih kuća, iz srpskih stanova. Ljudi su micali zavise, kao da se nisu usudili izaći van, ne znam iz kojeg razloga. Čak je bilo i predizborno vrijeme. Jednom kad smo došli, sve je bilo poljepljeno plakatima. Mislim da kompletno zapadno-slavonsko područje, da država malo ulaže. Da malo ulaže u to i da se ne revalorizira na onakav način na koji bi trebalo za sve ono što su ti ljudi dali. Da, gledajte, sama operacija Bljesak, kada je izvedena, svi znamo da je, i govori se o tome, da je završila za 2 dana. I slavi proslava je u Okučanima. Ne znam zbog čega se to tako dešavalo, a zna se vrlo dobro da je operacija Bljesak završila upravo u Pakracu. U Pakracu se 4.5. predalo 3.500 ljudi, četnika,
koji su bili još uvijek spremni za borbu. I da oni nisu osjetili moć Hrvatske vojske, oni se ne bi sigurno bili predali. Još je UNPROFOR bio u zaštiti njihovoj, štitili su ih. Međutim, evo, bio sam osobno prisutan kad je gospodin Đakula priveden u Lisičin i priveden tu, kad je priveden njihov predsjednik općine srpske, ne, jer oni su imali praktično, Pakrac je trebao biti njihov glavni grad u Krajini za onaj dio zapadne Slavonije. I vidite, danas se slavi, znači opet se vraćamo na to, u Okučanima je velika proslava, a ne u Pakracu. I Pakrac je opet izdvojen iz svih zbivanja. Prije smo pričali o tome da je upravo rat počeo u Pakracu i završio je akcijom Bljesak u ovom dijelu. Znači, to bi trebalo tu malo staviti na taj dio, poraditi težište i raditi na tome da se proslava u stvari radi tu, u Pakracu. Dobro, ne mora to biti svake godine. Može jedna godina biti okućena, na druge godine u Pakracu, ali mislim da bi trebalo dati važnost svakako. A dajte nam malo emocije posle akcije Bljesak. Kakve su bile? Ipak su 4 teške godine tada bile iza svih nas. Ja mislim da je u to vrijeme posebno teško bilo prognanice. Ja se sjećam te 92. 93. da su se tako vukle i tako su bile teške. Da. I tako su bile, kako bih rekla, besperspektivne. Kao stalno će se nešto dogoditi, a ništa se nije događalo. I stalno smo čekali. I onda je došla i akcija Bljesak i Oluja i onda opet dio hrvatskih prognanika kojima je vjerojatno, mislim da je njima zapravo posebno obiteljima u kojima je netko poginuo, bilo zapravo najteže pored prognanika koji su se tek trebali suočiti sa svojim razorenim ognjištima, oni koji nisu do tog vremena mogli doći kućama svojim. Gledajte, ja sam bio u samoj akciji Bljesak dole u Pakracu i kad su se predali oni, ja sam obišao gore. Narod je ostao vani, svi su bili na cesti, normalno iz kuća su izašli van. Normalno izdvajali su se sad muškarci koji su bili vojno sposobni i već se znalo, oni su se i predavali. Bacali su oružje i u bunare i svugde, presvlačili se, priča je bila ista svugde. Međutim, to je isto bilo žena i djece. Teško je bilo to vidjeti. Šta je Hrvatska država napravila? Ona im je dala kruha, dala im je hrane, znači sve, pomoć, odmah je, angažirani su svi, otvorili su im se dućani gore, znači kompletno sve, dobili su novac u ono vrijeme. Hrvatske kune koje mnogi nisu htjeli niti prihvatiti, jer kuna je, zna se, opet iz davnina, kuna je za njih bilo ustaška novčanica i tako da. Ali ipak su prihvatili to. Za razliku od naših ljudi, što su proživljavali u Vukovaru, kad je Vukovar pao od njihove ruke, i kako su prolazili naši civili i vojnici. Njihov vojnik, nijedna dlaka, da tako kažem, s glave nije pala. Svi su bili normalno privedeni, u autobuse ispitivani. Normalno, dobivali su hranu, dobivali su sve. Niko nije batinjao nikoga, niko nije nikoga maltretirao fizički. Znači, evo vidite, to je i jedan naš ponos Hrvata. Ipak mi nismo niti krvoloki, niti smo, ne znam, bilo kakvi zločinci. Dakle, postupali smo humano odmah u samom startu prema njima. I to je bio pokazatelj jedan da oni imaju nekakvu sigurnost da kasnije mogu živjeti normalno u Hrvatskoj. I oni su ostali živjeti. Koji ima nije odgovarali, ti su otišli. Ali manje više svi su ostali na onim prostorima. Moja zadaća u Bljesku je bila pomoćnim pravcem izbiti u selu Mlaka na državnu granicu gdje je bila skela i osigurati da neprijatelj ne može pothranjivati svoje postrojbe. I sjećam se da je izričita zapovjed predsjednika Tuđmana bila onda spomenik u Jasenovcu. Ne dirati. Spomenik se čuvao danonoćno i to smo pazili konstantno. Imamo još 20 minuta. E sad, vaše promišljanje o jednom događaju koje je zasigurno obilježio 2018. godinu, a to je prosvjed u Vukovaru zbog neučinkovitosti hrvatskog pravosuđa. Ne znam jeste li osobno bile, ali pratili ste sigurno. Zapravo je preteško slušati te ljude kroz šta su sve prolazili. To su naši Hrvati, to su naši susjedi, to smo zapravo mi. To je hrvatsko biće. Dakle, ono što se njima događalo, događalo se njima, a zapravo se događalo i nama. Ali evo, dogodilo se njima i sad ne smiju se okretati pogledi, nego zapravo se svi trebamo suočiti s tim da nakon svih tih godina
su ljudi koji su činili zločine nad Hrvatima i ne samo nad Hrvatima, nego i nad onima koji su mirno do tada živjeli u svojoj domovini Hrvatskoj. Dakle, da nisu procesuirani, da mirno šetaju po Hrvatskoj i zapravo kakva se poruka s time šalje. Eto, možete malo. Zapravo je preteško to sve. Ja sam samo malo prije spomenuo u Pakracu što se desilo. Znači, još dan danas ne znamo gdje su posmrtni ostaci doktora Šetera. A zbog čega se ne procesuira to? I zna se sigurno koga je zaustavio i na kojem. Znači, pojedinosti se znaju sve, činjenice se znaju i sad ti samo treba neko pokrenuti postupak protiv nekoga. I na taj način se opet dolazi dalje i dolazimo do konačnog krivca. A da ne govorim o Vukovaru, znači da ljudi direktno gledaju te ljude i znaju, suočavaju se jedni sa drugima, žive zajedno tamo. Pa kako onda ta država ne funkcionira, naša, što se tiče pravosuđa, da bi se pokrenuli ti i procesuirali ti procesi? Pa ako je bio zločinac, ako je izvršio zločin, zbog čega? To možemo mi i moramo trpjeti. I čini se da je dosta bilo da i hrvatski branitelji moraju to odraditi bar na takav način. To je mirni jedan prosvjed bio ovoga, ali da se okaže nekome da mora početi nešto raditi. Pa zato su oni tu plaćeni, zato ih je narod birao. Da, zapravo imamo tragičnu svakodnevicu gdje u posljednje vrijeme vidjeli ste vjerojatno fotografije hrvatskih branitelja, hrvatskih vitezova, kao što je Đuro Brodarac, primjerice kako je priveden sa lisicama, za razliku od ovih današnjih, ja isto ne znam po zakonu kako ih se smije, ali doista zar je potrebno hrvatske branitelje vezati, stavljati im okove, kakva poruka se pa s tim zapravo? I Jastreb je priveden tako. Što ste podsjetili. Imamo mi i generala Sačića. Imamo mi i Merčepa isto, gdje su nekim ljudima smeta što je na liječenju u Toplicama. Ljudi su aboliciju koja je bila, mi svi shvaćamo da je abolicija bila jedan od preduvjeta da se istočna Slavonija riješi na način kako se riješi, ali su ljudi tu aboliciju krivo shvatili. Abolicija nije za ljude koji su počinili ratne zločine, koje danas ljudi sreću u Vukovaru i u Pakracu i u drugim gradovima. Ja čak ne mislim ljudi, nego zakon. Čudno je to iščitavanje zakona. Zakon o oprostu smo djelomično u nekim našim emisijama iščitavali. Doista se može interpretirati na razne načine. Na razne načine. Morali bi se zapitati, pa i mediji isto tako prezentiraju malo uvijek, kad se nešto desi, vi vidite da uvijek piše hrvatski branitelj napravio to i to. Zašto ne piše onda srpski neprijatelj je uradio to i to? Ili ako idemo već nekoga na neki način okvalificirati, zbog čega se stalno ističe ako je neko nešto... Pa gotov je, rat je prije 20 godina završio, znači branitelji smo bili. Ali ovdje će napisati ako je neko udario nekoga autom, ovdje će pisati sin od hrvatskog branitelja. Čemu to? Pa imate inicijale, recimo, ili imenom i prezimenom se treba prozvati čovjeka i ti si to napravio. Kakve veze ima to, da li je on bio hrvatski branitelj ili nije bio hrvatski branitelj? Onda bi trebali svi pisati, liječnik je udario ovoga, ili policajac, ajde, i toga ima. Ne? Ali uvijek se navaljuje na hrvatski branitelje, zbog čega? To je očito takva politika se vodi da se nas uvijek omalovažava, uvijek nas stavlja u nekakvu poziciju, evo vidite, oni su kriminalci, nekakvi opet su oni to izazvali, incident, ovaj incident, onaj. Zbog čega? Evo imamo i najnovije slučaje kad već govorite o isticanju hrvatskih branitelja. Primjerice, otvara se spomenik doktoru Franji Tuđmanu i sad naslov hrvatski branitelj je napao Franju Tuđman je ovo ono. I uporno i s punim pravom neki ljudi postavljaju pitanje gdje je taj čovjek bio, koji je njegov ratni put, jer je zapravo vrlo, vrlo sporan. Ja nisam vidjela, možda vi jeste, ja se ispričavam ako sad ne govorim nešto što možda nije, ali po onim informacijama koje ja imam, a vidjeli smo i fotografije gdje čovjek uredno snima iza mladića. Dakle, hrvatski branitelj u tom kontekstu ga spominjat kao hrvatskog branitelja i s tim rečenicama, jer ja sam sigurna da hrvatski branitelj je takvu retoriku kakvu je on upotrijebio prilikom otvaranja spomenika doista neće upotrijebiti. Uvijek se moramo spominjati mi u nekakvim negativnim kontekstima kao hrvatski branitelj. Kao da smo mi nekakva, ne znam kakav zločin učinili svom hrvatskom narodu. Pa to ne pišu srpski novinari, pa to pišu naši hrvatski novinari. Ili
po nečijem nalogu moraju pisati tak. Ja drugačije ne mogu to sve podvlačiti. To javnost, imali smo žučnu raspravu oko obilježja HOS-a nedavno u Saboru. Nas boli to što takve reakcije nisu recimo na obilježavanje, ja ne znam kako bi to nazvao, nego Derneka u Kumrovcu, kad se obilježava rođendan druga Tita. Na to niko ne ukazuje, nigdje se ne piše o tome po portalima, niko o tome ne priča. A svi vrlo dobro znamo da se bore protiv i da se zvijezda prikazuje, više je slovo U i da zbog čega onda neke dižemo na pijedestal, a neke moramo stvarno ocrniti i blatiti čitavo. Mi smo imali premijeru, mi smo kao klub organizirali premijeru vašeg filma Štafete smrti. U Varaždinu nije bilo negativnih reakcija. Bilo je puno kino gaj, ljudi su došli i s oduševljenjem su popratili taj film i to nam je drago. Znači u Varaždinu koja je sredina, koja je uvijek bila, nikad se nije znala, moglo znati kako će biti reakcija ljudi. Ne? Da, meni je najviše žao zato što ta priča o štafeti smrti, o tim hrabrim dečkima koji su zapravo svjesno išli u minsko polje kako bi civili mogli proći, da ne, takvih ljudi ima jako puno. Da to zapravo nije izuzetak, nego je to pravilo. Da. Ja se često sjetim jednog slučaja, a takvih ima, tu sam stvarno kad god ispričam, čujem ih na desetke. Hrvatskog branitelja koji je u vojarni netko je nehotice otvorio ručnu bombu i bacio je i čovjek je skočio jer je u prostoriju u kojoj je ta bomba, ne znam je li neko bio pripit, nije to sad više ni bitno, davno je to bilo. Dakle, skočio je na tu bombu kako ne bi svi stradali, nego da zapravo koliko god je moguće, dakle to je instinktivno, događa se u sekundi, mogao je otvoriti vrata i izaći van, na primjer, jer je shvatio toliko je vremena, ali ne, on je skočio na tu bombu kako bi zapravo zaštitio sve one, njih jedno desetak bilo u toj prostoriji. Da, da. Pa gledajte, i kad već govorimo o pojedincima, to su pojedinci, opet ljudi koji su fakat odradili, bili spremni svoj život žrtvovati u takvim trenucima. Pa evo vidite, ako se i ovo desilo, znači čovjek je ipak legao na tu bombu, strada je on. I znamo vrlo dobro u pojedinim akcijama ne bi završavale dobro da upravo pojedinci nisu se istaknuli i da su svojom hrabrošću pokazali drugim ljudima da ipak se može, da nije ispred nas su samo isto ljudi. Isto su samo, mada i mi zovemo četnici, Srbi, bilo kako, ali znači trebali samo imati malo hrabrosti, pokazati i odlučnosti u određenom trenutku i pokazati to. Na taj način su se možda pokrenuli ostali i to je početak ili možda kraj neke akcije bio. Ne? Zahvaljujući hrabrosti tim ljudima, pojedincima koji su odrađivali svoje stvari. Mi sad kad govorimo o tome, čitamo, imate samo neka suhoparna izvješća, recimo sa nekih bojišta, neko je nekome napisao zapovjed. Ko je izvršio te zapovjede? Pa zašto se ne govori o tim ljudima koji su na terenu na kraju izvršavali to? I prvi izlagali svoje živote da bi se zapovjed izvršila. E sad treba snimati te filmove, treba malo dokumentirati to, treba uzimati izjave tih ljudi, kako je to bilo i u kojem trenutku, koji je šta odradio. Da bi se moglo dobiti nekakva slika svega toga šta se dešavalo to u povijesti naše. Treba li zapravo biti obeshrabren kad ovako nekad sjednemo i iskreno progovaramo o nekim stvarima koje se događaju, a nikako se zapravo ne bi trebale događati. Pa nekako kao da smo malo otišli u nekom drugom smjeru, ali ja iskreno rečeno ni u jednom trenutku ne sumnjam da će se stvari vratiti na svoje mjesto, jer stasa jedna nova mlada generacija koja i tekako cijeni ono što se dogodilo 1991. godine i to da postoje ljudi još uvijek, kao što ste vi, zahvaljujući kojima imamo ovu našu prelijepu Hrvatsku, na kojoj naravno još treba raditi, pa to je tako, Bože moj, ne treba biti obeshrabren. Vlada smo država, mi postojimo, koliko postojimo, mislim da je demokracija je takva da se mora razvijati, mi smo toga svjesni, mada svi znamo reći da se nismo borili za ovakvu Hrvatsku kakva je danas, ali smo svjesni toga da će upravo ovo što ste rekli, zahvaljujući mladim ljudima, ali koje treba educirati, treba dokumentirati stvari, treba ljudima objašnjavati. Jer mnogo naše mladeži danas ne zna što se dešavalo 1991. godine. Ja smatram da smo upravo tu mi krivci zato što se ne lazimo na teškoće u dokumentiranju tih stvari, jer ima jako puno neprijatelja kojima još nije stalo da,
da istina izađe na vidjelo. Ali kad istina jednog dana izađe na vidjelo i kad to prezentiramo našim mladima, mislim da Hrvatska ima bolju budućnost sigurno. Pa da, pa gledajte, i ovoga, nismo bili mladi kad je se sve to dešavalo. Mi smo odlazili isto sa 25-30 godina u rat. Isto tako i mladi sad. Oni tek stasaju, tek su počeli, završavaju škole neke, normalno trebali neke stvari odraditi da bi se njima omogućilo, da im se da prilika da se dokažu i da pokažu da i oni budu na neki način graditelji neke nove budućnosti. A mi smo bili u onom vremenu, znači kad se trebalo ginuti, kad je bilo najteže. Pa smo ostavljali svoje obitelji, i djecu, i žene, i sve, i odlazili tamo gdje je trebalo braniti Hrvatsku. Prije ste dobro spomenuli, a branila se Hrvatska na svakom kutku teritorije. Ja sam spomenuo svog pokojnog bratića, on je danas djed dvije unuke i dvoje unuka. Nažalost, njegove kćeri, jedno živi u Njemačkoj, jedno živi u Kanadi. Upravo zato u Hrvatskoj nisu mogle. To sam vas htjela zamoliti za mlade. Evo, vratimo se. Jedno vrijeme promišljam tko sam ja ili netko od nas da zapravo pametujemo tim mladima. Ali i mi smo imali neko svoje vrijeme. I mi smo bili mladi. Isto je 91. bio izbor. Isto se moglo pokupiti i otići. Nekako mi se čini da bi ih ipak trebalo odvraćati od odlazaka, da zapravo treba ostajati i boriti se. Tako je. Tako je. Gledajte, ja i vjerujem u mlade. Ja, siguran sam da budu oni ostali, i ne baš svi, ali čujemo da se već i vraćaju neki. Nije baš ne cveto i ružice, nije u Njemačkoj, nije u Francuskoj, ne znam bilo gdje drugdje, vraćaju se polako. Pojedinci normalno koji su uspjeli budu ostali, a oni koji nisu, shvatit će da je ipak najljepše živjeti u svojoj zemlji i svojoj domovini. Ja velim ovoga i uvijek ponavljam to, mnogi još nisu shvatili kad je dr. Tuđman rekao imamo svoju državu. Kad je Republika Hrvatska priznata 15. siječnja i kad je on rekao mi imamo svoju državu. Koliko to znači? Da li su svjesni ljudi koliko to znači imati svoju domovinu? Vidimo svi valovi izbjeglica, Sirija, iz svih različitih krajeva svijeta dolaze nam. Kuda dolaze? Upravo na naša područja gdje lijepo se živi. Znači, mogli bi lijepo živjeti svi, samo treba malo se potruditi, malo treba posložiti neke stvari na svoje mjesto. Ali, s druge strane, kad čovjek gleda, upravo mi, hrvatski branitelji, smo, da nismo mi odradili svoj posao, Hrvatska danas ne bi bila u Europskoj uniji, ljudi danas imaju velike mogućnosti, mladi imaju velike mogućnosti, mogu. Da nismo u Europskoj uniji, ljudi ne bi mogli ići van raditi. Pitanje je kako bi situacija bila da su nas Srbi pokorili, da su formirali ne znam kakvu državu, pod čijom kapom bi bili i kako bi se sve te stvari završile. A dogodilo bi se ono, makar nije dobro što bi bilo kad bi bilo. Dakle, trećina bi bila pobijena, trećinu bi potjerali, mada i trećine te nema. Trećina bi se zapravo po nekakvoj njihovoj projekciji asimilirali i postali zapravo veći Srbi od njih, čini mi se. Evo imamo tu našu prelijepu Hrvatsku, evo imamo sad ovo prelijepo blagdansko vrijeme. Evo možemo još jednom pozvati sve naše gledatelje, sve koji vole ovu Hrvatsku i žive za nje, uz ostalo i da se sjetimo još jednom poginulih, da se sjetimo njihovih obitelji, da zapravo se veselimo Božiću, jer je Božić jedno lijepo vrijeme, vrijeme darivanja, koje ne bismo imali da nije bilo istih tih hrvatskih branitelja. Vas i oni koji danas nisu više s nama, ali su u našim srcima i zapravo će plamti dokle god je i nas i dokle god je Hrvatske. Tako je. Pa ja velim, evo, to je naša zadaća branitelja bar. Mi moramo surađivati i sa obiteljima poginulih. S velikim zadovoljstvom. I držati do pijeteta za naše poginule prijatelje koji su dali najviše u svom životu što su mogli dati. To su bili njihovi životi u onom trenutku. I normalno to mi moramo čuvati, paziti, njegovati. A mladima bi poručio nek se malo prilagode i mi smo živjeli teško. Nek budu malo manje nestrpljivi. Tako, možda malo skromniji, možda ne srljati. Nije sve od 2000 eura ili 2500 eura koje im nude neko vani. Možda bi malo trebali i tu oni, mi smo stezali remen, pa ja se sjećam kad smo odlazili na ratište, imali smo plaćicu od nekakvih 150 maraka i 24 sata smo bili na raspolaganju državi, dakle, domovini. Pa oni bi sad mogli isto malo pričekati i valjda budu došla bolja neka vremena. Doći će, ja uopće ne sumnjam. To je normalno.
Pogotovo, evo, sad ja, ako smo pri kraju, ja bi zaželio svima i pogotovo braniteljima, njihovim obiteljima, miran i blagoslovljeni Božić i novogodišnje praznike. Evo, također, pridružujem se. Koliko god je taj Božić bio težak i 91. godine, ali smo ga isto slavili koji danas. Da. I evo, opet u skromnim uvjetima. U skromnim uvjetima, ali... uz pašteticu. Uz pašteticu, ali smo ga se sjetili i bilo nam je... Osjetili smo pravi Božić. Da. Hvala, Vladimire, Gorane, hvala puno. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama ovih 60 minuta. Mi se na Božić ne vidimo. Ja vjerujem da ćete biti u krugu svojih obitelji, da će vam Božić biti onakav baš kakav i treba biti. Pun ljubavi, pun mira, pun i blagostanja u konačnici. Zašto ne? Vidimo se za 2 tjedna u novogodišnjoj noći, dakle u stvari 1. siječnja. Malo ćemo protrest o tome što se to događalo ove 2018. godine i po čemu je zapravo ova godina će ostati upamćena, a ja vjerujem između ostalih i po tome što se u 8. mjesecu dogodilo nešto prekrasno, što smo postali drugi u nogometu i što smo s toliko veselja, radosti, dakle, možemo mi to i znamo, dakle, dočekali naše Vatrene i što će nas to što se dogodilo ne grijat mjesec, 2, 3, 2 godine, nego cijeli život. Dakle, da, to smo malo zaboravili i spomenuti, to su ipak uspisi svjetski, na svjetskoj razini. Znači, i možemo. Ne samo ti, da. Znači da možemo. I ako, tako i treba. Ako možemo u sportu, onda možemo i na drugim poljima. I to 2 Varaždinca, Krajan i Dalić. Hvala lijepa, srdačan pozdrav.